Europsko juniorsko prvenstvo završilo je u nedjelju pobjedom Rusije. Hrvatska nažalost nije uspjela izboriti zlatnu medalju, no ovo je odličan uspjeh naših mladih pjeskaša. Nakon juniora na red su došli i seniori koji su u nedjelju doputovali u Lloret de Mar. Danas su odradili prvi trening, a sutra im slijede prve utakmice. Protiv Njemačke koje nema već dugo na velikoj sceni, pa ne znamo šta možemo očekivati, nemamo nikakvih informacija o njima. Tako da ćemo mi morati zapravo nametnuti svoju igru i pokušati to riješiti na, ajmo to tako reći, najlakši mogući način, da onda dalje u prvenstvo idemo pozitivnom ozračju i sa samopouzdanjem koje će nas voditi prema onome čemu težimo, a to je osvajanju zlata. Pa evo, sad smo malo baš gledali Španjolke. U principu isti onaj sastav, možda malo pomlađen u odnosu što ih mi znamo, tako da mi ćemo biti spremni pa ćemo vidjeti šta nam donese sutrašnji dan. Želimo im svu sreću i očekujemo medalje.